Višestruko nagrađivani orgulja Šibenčanin Pavao Mašić predstavio je svoj četvrti solistički album Johann Sebastian Bach, Umijeće fuge. U vrhunskom 90-minutnom ciklusu Mašić donosi remek djela Johana Sebastiana Bacha iz njegova posljednjeg stvaralačkog razdoblja. Ovo djelo je posljednje djelo koje je Bach napisao i s obzirom na teškoće koje predstavlja za svakog izvođača, nije čudo da je u Hrvatskoj, evo, koliko mi je poznato svega, ovo treća snimka tog djela. A inače, u živo se vrlo rijetko izvodi i zbog toga je zapravo prvenstveno izazov za svakog umjetnika. I nekako mnogo je tajni oko tog djela, tako da i dan danas još uvijek ne znamo što je Bach zapravo htio reći kad je ostavio te nedovršene taktove, ali na ovoj snimci je zapravo raritet taj što sam uvrstio jedan mogući završetak kakav je jedan mađarski kompozitor i muzikolog sastavio 1992. godine. Album se snimao tijekom listopada u crkvi Svetog Marka na Novim Orguljama, koje imaju velik dijapazon boja i koje su jedan od najsuvremenijih instrumenata u Hrvatskoj. Na taj način Mašić dobio odličan poligon za istraživanje svih zvukova te je pokušao približiti zvuk orgulja u posebnom interijeru crkve onima koji nemaju prilike biti u Zagrebu. Naravno, mi nikad nećemo znati što je Bach zbilja zamislio, ali upravo ovo djelo, nekako Bach, u ovom djelu je Bach i ostavio potpunu slobodu izvođaču. Ništa nije napisao, dakle ne postoje nikakve upute, nego sve morate iščitati iz glazbe i zapravo sam se osjećao kao jedna vrsta detektiva, onako jedna detekcija da pronađete u tom skladateljom zapisu zapravo moguće putove, kamo ići i što čuti, naravno. I tako da mi je drago da sam evo se ovim albumom zapravo upisao među tu jednu malu grupicu hrvatskih izvođača, a isto tako i svjetskih izvođača, jer ponavljam, ovo djelo se vrlo rijetko i izvodi i također i vrlo rijetko snima. Izdanje je popraćeno s dvojezičnom knjižicom u kojoj se nalazi cjelokupni repertoar, vodič za slušanje i izabrane orguljske registracije, a poznatom orguljašu bitno je da su mladi uključeni u stvaranje i uživanje u klasičnoj glazbi. Na mojim koncertima ja često vidim mnogo mladih ljudi, jer jednostavno mislim da je i njima vidljivo kad vidim mladog glazbenika ili barem nekog svoje dobi, dakle, ko se bavi glazbom, onda im postane jasno da klasična glazba ne mora biti nužno, dakle, hermetična ili tamo za nekoga drugoga. Ja mislim da je to jako važno ne samo u obrazovanju ponavljati, nego onog trena kad vi publici pružite informaciju i kad im to približite, onda njima to više, onda više ne postoji, mislim, strah od nepoznatog.